9-satnim sjedenjem, što nam zdravstvena istraživanja govore, ljudi jako negativno djeluju na svoj lokomotorni sustav. Naime, na svoje kukove, donji dio leđa, cijelu praktički kralježnicu, i zato bi bilo jako poželjno i kvalitetno svaki dan na svom poslu, jel tako, 10 minuta napraviti nešto za svoj lokomotorni sustav, odnosno 10 minuta biti tjelesno aktivni. Trenutno smo tu u Maslenici, pokazat ćemo djeci kako jedan brod izgleda, kako Optimisti izgleda i koje su osnove jedrenja i što te taj sport u biti, čemu te uči. Ja ću dati sve od sebe da pokažem djeci što je mene privuklo u ovom sportu. Zahvaljujem Središnjem državnom uredu za sport koji je prepoznao naše malo mjesto i našu školu kao atrakciju u kojoj bi mogli održati svoj ovaj projekt i da mi budemo dio tog projekta. Ono što je nama zaista čast i zadovoljstvo da smo mi mogli ko mali u ovome svemu ugostiti velike olimpijce. Ne samo da je promidžba za našu školu, nego apsolutno i za cijelo mjesto. Drago mi je podržati treći Europski tjedan sporta. Zahvaljujem Središnjem državnom uredu za šport, državnoj tajnici Janici Kostelić, delegaciji Europske komisije ovdje u Zagrebu na već trećoj organizaciji ovog Europskog tjedna koji je kao inače privukao veliki broj mladih, veliki broj športaša. Tu smo da predstavimo sport u što najboljem mogućem svjetlu, da prekažemo ljudima i djeci da koriste što više sport jer je tu jedina svjetla budućnost, da što manje koriste pred kompjuterom, igricama i mobitelima, da izađu u dvorane, da se druže sa drugom ostalom djecom i da jednostavno se bave bilo kojim sportom. Ja sam Pero Kuterovac, kondicijski trener Hrvatske vaterpolske reprezentacije i kondicijski trener Damira Martina. Ovim putem pozivam sve da pokušaju promijeniti svijest što se tiče svog tijela, da shvate da je njihovo tijelo alat za njihov bolji život. Pozdrav svim softverašima, brinite malo i o svom hardveru i budite aktivni. Uključite se u Europski tjedan sporta i vježbajte na radnom mjestu.